Lijep pozdrav, dragi moji gledatelji Sjajnog srca, odnosno Shiny Heart kanala. Dobrodošli u još jedno čitanje, kolektivno čitanje za duboke povezanosti. Za povezanosti blizanačkih plamenova i visokih srodnih duša. Iako niste u tim povezanostima, uvijek možete u čitanjima čuti nešto nekakav savjet, nešto što će vam rezonirati i pomoći u vašoj situaciji. Tako, ostanite prisutni i idemo mi sad vidjeti. Ja sam ovdje već sad izvadila karte za čitanja visokih srodnih duša. Pitala sam božanstvo koja je to dominantna poruka za ljude koji me gledaju, koji gledaju ovaj video, što je to što treba izaći, koja je to poruka za ljude koji me gledaju. Pa idemo vidjeti. Ovako, centralna karta je karta božanske žene. Ovo je Queen of Cups, kraljica kupova. Znači ja bih rekla da ovo čitanje visokih srodnih duša, vidite, baš sam sad se iznenadila jer obično čitam prvo za blizanačke plamenove, ali stalno mi je dolazilo da čitam za visoke srodne duše, pa nastavljamo dalje. Dakle, ovo čitanje za visoke srodne duše je cijelo vezano za božansku ženu. Znači, božanski ženski princip je dominantan, jer to tako treba biti, je naprosto ušao u sve pore ovog odnosa i općenito ja bih rekla da je kolektivna energija takva da božanska ženska energija je pojačana na maks. Zašto? Zato što je dugo bila potiskivana i radi ravnoteže sada je to tako. Znači, božanski ženski princip, osim ove nježnosti, ljubavi, onog jednog njegujućeg efekta kojeg ima, božanski ženski princip također ima zdrave granice. Dakle, to je Queen of Swords za sva ponašanja, sve situacije koje nisu iz izvora, automatski će biti vrlo jasno vraćene nazad pošiljaocu, reflektirane nazad. Znači, vrlo velika jedna jasnoća u energiji božanskog ženskog principa. I kao takav princip, vidite, znači koji je izrazito jaka nježnost, izrazito jaka stabilnost, odnosno jasnoća, takva energija je vrlo kako bih rekla, u kolektivnom, znači za ove žene božanske koje se ovdje pronalazite u kolektivnom, vaša energija se pridodaje drugim božanskim ženskim energijama i ta energija kolektivno je hvaljena, čašćena, slavljena, uzdignuta, prepoznata, sve više i više. Naprosto ja vidim da ovaj kolektiv božanske ženske energije ruši sve pred sobom. To je snaga, ja bih usporedila, meni sad dolazi ona boginja Kali, tamo u indijskoj religioznosti, koja ima onaj aspekt sebe, božanski ženski aspekt rušilački. Znači u smislu rušilački u smislu da je naprosto istina, dobrota, ljepota je sada zaštićena i zato sve što nije usklađeno s tim je naprosto odlazi u neke druge svemire. Razumijete? Ne može postojati blizu, ne može postojati u istom sustavu. Ne može postojati.
Tako da vrijeme je evo za, kako vidimo i u našem društvu, velike su promjene, velike su, kako bih rekla, vidimo da stari načini funkcioniranja u kojem god aspektu pogledamo više ne mogu opstajati i vrijeme je za velike promjene. Velike promjene mogu raditi ljudi koji znaju što se događa i koji, kako bih rekla, znaju kad, što, kako i gdje. Znači imaju instinkt, intuiciju. Božanske žene to uvelike imaju. Dobro. To nam je božanska žena. Znači, ovo je čitanje all about divine feminine. Sve u vezi božanske žene, jer je ona dominantna energija koja mi tu izlazi. Zašto je dominantna energija? Zato što se sjeća se svoga porijekla, sjeća se, znači, božanska žena, njen princip, ovaj božanski ženski princip, prvi dolazi do znanja, jel? Ta znanja našeg porijekla, jel? Odakle smo, šta smo, jer mi znamo da koristimo samo jako mali postotak našeg mozga, jel tako? Današnji čovjek koristi jako mali postotak intelekta mozga, znači dolazi do otkrovenja i ostalog dijela mozga, njegovih funkcija i prve jedinke na ovoj kugli zemaljskoj koje će to baštiniti, to znanje, su božanske žene. Zato što su one jako usklađene sa univerzalnim istinama i kupe, znači kako se otkriva na globalnom nivou ta znanja, božanske žene to prve kupe. I zato dolazi do sjećanja, do vrlo, vrlo velike komunikacije između tvorca i božanskih žena, između dakle te naše više svijesti, kako god je zovemo, možemo je zvati univerzum, Bog, jel? Kako god zovemo, dolazi do duboke konekcije, još jače konekcije između božanske žene i između univerzuma. To ruši, dakle, sve što nije svjetlo i ljubav. Pogledajte, sve što nije svjetlo i ljubav će biti pod ovim svjetlom i ljubavlju božanske žene, jel? Kroz nju će se očitovati još jače svjetlo. Sve što to nije, bilo da je u samoj toj osobi božanske žene, bilo da je u okruženju njenom, bit će jednostavno osvjetljeno. Pogledajte, sve što nije ljubav i svjetlo bit će osviješteno, osvjetljeno i naprosto kozmička pravda, ja bih to tako rekla, će se isporučiti. Jer kozmička pravda, jedan od glavnih zakona kozmičke pravde je kako siješ, tako žanješ. I dakle sve što bude osvjetljeno i bude u polju tih osoba, jeli, ili u bilo kojem polju, čak i u polju božanske žene, će biti naprosto riješeno na ovaj ili onaj način. Ili će biti riješeno ako se radi o svjesnoj osobi, ono što bude osvjetljeno će biti transmutirano i transformirano u izvor, jer svjesne osobe će znati o čemu se radi i jednostavno će to metodama, alatima otpustiti, koje znaju, otpustiti. Nesvjesne osobe neće znati što ih je snašlo, jer vidite, ovi mačevi su upereni prema toj osobi koja ne zna, nema to znanje transformiranja loših stvari, a radila ih je, ta osoba ih je radila ili radio, i zato će ti mačevi napraviti tu svoju karmu, znači što siješ, što žanješ, dakle osobe će dobiti ono što su sijale. Ono što su sijale, to za mnoge neće biti ugodno. Mnoge ljudi, ja ovdje vidim, za vas božanske žene s kojima ovo rezonira, vidim da će biti osvjetljene mnoge osobe koje
koje nisu baš bile dobre. Nisu bile dobre, nisu radile dobro niti prema vama i popratite malo, vidjet ćete da će biti razno raznih, kako bih rekla, nekakvih sudbina oko vas. Popratite malo. Obratite pozornost. Eto, to bih samo rekla na tu temu. Tako da, božanska žena, ja vidim da vi kako primate sve više i više ovu božansku snagu univerzuma, ta snaga raste i u vama. Znate, jako ste pojačane i vidite, ovo je sunce, the sun, karta the sun. Dakle, vi postajete neka mala zasebna sunca, razumijete? I to je očito. Svjetlite, sjajite. Jer naprosto kroz vas se očituje božansko svjetlo. Za mnoge od vas ja ovdje vidim da će se dogoditi niz nekakvih lijepih slučajnosti koje će vas dovesti do lijepih situacija, do lijepih trenutaka, koje će vas naprosto odvesti u neka područja energetska koja su mnogo primjerenija vama, koja su i sama sunce. Znate, vaše sunce će privući to drugo sunce ili druga sunca. To je ono što vidim za božanske žene u ovom odnosu visokih srodnih duša. Što se tiče božanske muške energije, vidite, ovdje je energija isprekidana. Tu su se sad nekakve strujni udari, strujni krugovi, ono što ja osjećam i ova osoba, pogledajte, došla ova karta Knight of Pentacles, koja je inače karta stabilnosti, zdravog razuma. Ja bi ovu kartu nazvala kartom zdravog razuma, je u obrnutom položaju. Ja mislim da je ova vaša osoba iz odnosa visokih srodnih duša ponovno zapala na niske grane, ušla je u niskovibracijsku energiju koja ju je maknula sa nekakve trase i zapravo joj čini kaos u životu. Ova energija joj čini kaos u životu zato što ova osoba se maknula trenutno, vidim je da nije usklađena sa energijom ovih visokih srodnih duša, odnosno s vašom energijom. Vi ste krenuli uzbrdo, znači vi ste krenuli, pogledajte, vaša svjesnost raste, a ovdje energiju koju kupim za ovu vašu osobu, svjesnost ove osobe pada. Zašto se to dogodilo? Vjerojatno zbog nekih izbora, nekog većeg ili mnogo malih izbora koje je ova osoba napravila i koje su je stavile u neku drugu trasu. Znači ja ovdje ne vidim sklad energija trenutno u smislu da vi i ova vaša osoba ste trenutno usklađeni. Ne, energetski. Ova osoba koju ovdje vidim mi je cijela u nekakvom modu, znate ono, kako bih rekla, sitničarenja, sitne duše, a to ova osoba nije. Znači ušla je u mod neke sitne duše, nekih okolinskih poslova, pa špijunira, pa ja bih čak rekla da ova osoba možda nešto i govori protiv vas, jer ovo je karta, gledajte, Six of Cups u obrnutom položaju. Ovo je karta, vidite, djece koja se razumije, koja, kako bih rekla, ima nekakve zajedničke lijepe momente, ali došla u obrnutom položaju, što znači da ova osoba je oskvrnula, ja bih rekla, ovaj vaš odnos upravo zbog toga što se nalazi, iako su osjećaji vrlo jaki, pogledajte, i rastu u njenom srcu, ali mislima, riječima i djelima ova osoba je oskvrnula ovaj vaš trenutno odnos, jer imam dojam da je zanijekala
ovu neku lijepu povezanost koju imate vas dvoje i da je nešto rekla, napravila, znači rekla ili napravila i pomislila naravno što nije usklađeno sa tom lijepom energijom i lijepom povezanošću. Što meni govori da ova osoba nešto pričala protiv vas. Ajde da vidimo što i kome. Znači nešto je pričala protiv vas, tako da to nije dobro. To nije dobro. Jer, kažem vam, baš osjećam jedan nesklad između energija vaše i ove vaše osobe. Vi ste išli u totalno još veću svjesnost, a ova osoba je upala u neku dodatnu nesvijest trenutno. Kaže, I still don't have all the answers. Znači, ova osoba je zbog toga što se našla u nebranom grožđu i što ne zna kako da protumači ovaj odnos, ove osjećaje koje ima za vas, ona je požurila i pokušala riješiti tu unutarnju, kako bih rekla, napetost, tako da je nesmotreno govorila protiv vas. Ja bih to rekla. Kaže, I'm open to compromise, 2-2. 2-2-2 može biti značajno. They are waiting for you. They are waiting for you. Reach out. Da vidimo još. Baš me zanima malo vezano za tu osobu. You have so many choices and options. Ovako. Ono što je vaša osoba, dakle kako vi ovako rastete, vidite energetski, vidi se da rastete, prepoznati ste sve više i više od kolektivne energije, vidite, zato što je vaša energija jednostavno sjajna. Kakva će i biti ako dolazi od tvorca, to je nešto što svi prepoznaju, to je nešto što svi vide. Znate, neki ljudi, sad mi je palo na pamet, neki ljudi mogu misliti kad vas promatraju, pitaju se, pa Bože moj, meni se to čak dogodilo da su me pitali, ma na kojim si ti drogama? Pa kako možeš uvijek biti vedra, vesela? Kako možeš? Pa pogledaj šta se događa. Daj reci mi tajnu. Koja je tajna? To mi se nekoliko puta u zadnje vrijeme. Pa jel ti šta ti uzimaš? Neku terapiju? Nešto? Na kojim si ti drogama? Ozbiljno. Tako da ljudi ne mogu ne primijetiti. To se meni, evo, nekoliko puta mi se u zadnje vrijeme da me ljudi pitaju, zaustavljaju, šta ti to radiš. E sad, to su oni ljudi koji žele, koje vi inspirirate i koji žele učiti. Oni nešto vide, kuže da je nešto u vezi vas na dobar način drugačije i kuže da je dobro da uče od vas. Da je dobro da uče od vas i napreduju tako kroz vas. I sad, teško je to reći u jednoj rečenici zašto ste vi takvi, ali evo, vi ovdje koji ste otvoreni, to je zato što kroz vas sija tvorčevo svjetlo. Jednostavno, to je, svi prepoznaju to svjetlo, zato što je to svima dom. I ne radi se niti o fizičkom izgledu, niti o ne znam kojim sad navikama i mentalnom sklopu, ima svega pomalo, ali je zapravo ova božanska iskra. I sad, ono što vidim za vašu osobu, kod nje se dogodilo ona isto se vama, dragi ste, divi se vama, međutim, aktivirali su se njeni strahovi. Kaže, you have so many choices and options. Ova osoba vidi da ljudi, kako bih rekla, titraju, vibriraju prema vama i vidi da imate neke opcije, da imate neke izbore razne i sad
umjesto da ta osoba zasuče debelo rukave i radi na sebi i evo, kao i ova prva skupina ljudi, pokuša neke stvari, pita vas, razgovara s vama, ova osoba se povlači i ulazi u te svoje tamne dijelove sebe koje zapravo mora otpustiti. Ti dijelovi sebe su nesigurnost, kako bih rekla, jedna strah od napuštenosti također postoji i ostali neki strahovi, da sad više ne ulazim u to, puno sam puta pričala o tome. I međutim, u isto vrijeme ova osoba, gledajte, njena ljubav prema vama raste. Njena ljubav prema vama raste i zapravo je njen put da se oslobodi toga, da se oslobodi tih svih negativnih stvari. Međutim, ona to još sad u jednoj domeni ne radi. Zašto? Zato što priča, olajava vas, okolo priča o vama neke nebulozne stvari iz čiste niže vibracijske energije. Niže vibracijske energije, ja bih to tako rekla. Da. Ovdje zaista vidim da je strah od odbijanja vrlo prisutan. Ova osoba ima issues, ima duboke psihičke stvari koje zaista treba riješiti. Vi ste joj to na površinu podigli da bi se ona toga riješila. Vi joj također možete pomoći ukoliko ona odluči doći, jer vidimo ovdje je došla karta reach out i reach out kaže they are waiting for you. Oni bi najradije da vi njima dođete, međutim to tako ne ide. Oni trebaju napraviti određeni rad da bi uopće bili u stanju da vam dođu i onda kad vam dođu da znaju što će kazati i kako će kazati. Nije to nešto što se rješava umom, to je nešto što se rješava srcem. U svemu tome ova osoba počinje shvaćati dubinu ove konekcije, što vi njoj zapravo značite i zapravo koliko ona ima strah, koliko su to duboki osjećaj i što se sve duboko u njoj pojavilo. Dobro, znači trenutno je nekakav totalno nesklad energija između vas i između vaše osobe, ali evo i sad kad sam pogledala ovdje na sat bilo je 22:22, ovdje isto imamo 2:22, možete u komentarima pisati 2222 i taj 2222 može biti značajan za vas. Pogledajte na internetu što znači taj broj. Inače broj 2 unije, broj 2 je broj jedinstva, tako bih ja to nekako rekla. Ajde da vidimo neki najvjerojatniji ishod, što možemo očekivati vezano za ovu ovdje trenutno energiju u nekom najbližem periodu. Page of Swords. Da vidimo. Page of Swords, Two of Wands, The Chariot, Nine of Wands. Svašta nešto. Ovako, ovdje tu može doći do nekakvih poruka, vrlo intenzivnih poruka. I mislim da će doći do, ova osoba je sad u toj energiji nekoj tvrdoglavo. Ja vidim da je ovdje stavila nekakav štit oko sebe, u nekom je čekanju da vi dođete. Moguće je da ćete u jednom momentu vi naprosto umarširati negdje u taj svijet od vaše osobe i da će doći do nekog razgovora. Ali da vidim, međutim ja vidim da ovdje da vi ostajete, vama je najvažnije vaš mir, vaša ravnoteža, ostajete i to vam je savjet da ostanete u toj energiji, nemojte se dati isprovocirati. Zatim dalje, vidim da
Vidim da će biti mnogo nedostajan te vaše osobe, nedostajat ćete joj, ali vidim za sada neku tvrdoglavost i neku nestalnu energiju. Znači, vidite, ova osoba, vi nikad ne znate s njom. Ona će u globalu biti nestalna, čekat će da vi dođete, a s druge strane moguće da u nekom momentu napravi nekakav, pojavi vam se niotkuda i također umaršira u vaš svijet. Sve u svemu, vrlo jedna nezrela energija i zapravo ono što vidim i što vi već radite, što božanstvo želi je da budete u svojoj ravnoteži, u svom miru, da i dalje ove poruke božanstva primate, da radite svoju, ono za što ste tu, svoju božansku misiju i da promatrajte, jer ova ovdje energija mi je nekog dječarca. Znači, muška energija koju ovdje kupim je neka, ne znam, jaslice, vrtić, nešto što uznemiruje i dušu i tilo. Evo opet 222. Mislim, ova osoba vas voli definitivno, međutim ponašanje je ajme majko i mislim da treba puno raditi na sebi ta osoba i bolje bi bilo da se uhvati rada na sebi, a ne nekih, kako bih rekla, vanjskih, površnih stvari, jer imam dojam da ova osoba se bavi nekim površnim, vanjskim stvarima, nebitnim stvarima, tako je to naučila, međutim to nije dovoljno. Za živjeti u ovim vremenima to nije dovoljno, niti je to dovoljno za vas. A gledajte šta, vaša osoba ne može zanijekati dubinu ovih osjećaja. Znači, samim time ne može zanijekati dubinski svijet, nevidljivi svijet koji postoji izvan ovog vidljivog svijeta. I to je ono što njoj stvara jedan konflikt koji je star od davnih dana, a to je naprosto ulazak u srce, odnosno konflikt između materijalnog i onog što je materijalno i ono što je duhovno. Međutim, kad se uđe malo dublje u cijelu priču, vidi se da nema konflikta, da je to sve povezano, da je materija povezana sa duhovnim. I tu je sad negdje gdje ova osoba naprosto ne može više sebi lagati, zavaravati sebe, jer dokazi su vrlo jasni da nematerijalni svijet postaju sve jasniji i jasniji. Što ona više vidi da su oni jasniji, postaje to luđa. Međutim, kažem vam, vi ne možete tu ništa, ta osoba zaista mora, ima svoj put, ne mora, nego ima svoj put kako neke stvari će teći kod nje i kako će ih riješiti. Da, u nekom momentu, sad vidim neku daljnju tamo budućnost, ona će vama poslati neku poruku, tada će biti ta osoba zrelija, bit će, shvatit će da je se glupo ponašala, međutim tu će proći već dosta vremena, puno propuštenih prilika će biti i na posljedku ta osoba će doći s nekakvom ponudom, s nekakvim razgovorom, međutim, kažem vam, ona će nuditi da nešto radi, da trudi se i tako dalje i super, a vidjet ćemo onda kad to bude, kako i što, gdje ćete vi biti. Jer ova osoba će shvatiti da je u vrlo Five of Pentacles modu jedne siromašne energije kada vi niste prisutni u njenom životu. Ova osoba će shvatiti da ste vi ta njena visoka srodna duša, ovo je karta visokih povezanosti i shvatit će, zna ona to, već sada zna, ali će dozvoliti to sebi da vidi da ste vi osoba koju ova osoba duboko voli i da ste vi njeni božanski partner. To će sve ta osoba shvatiti u nekom momentu. Međutim, savjet za vas, drage moje, koje božanske žene, ako me gledate, i svi vi koji se pronalazite u ovoj energiji, vaše je da se razvijate na svom putu i da dalje idete kako osjećate intuitivno da vam božanstvo šalje poruku. Vaš savjet ovdje kad sam pitala je unconditional love, kaže bezuvjetna ljubav. Moje srce je slobodno
od svega, od nekih zamjeranja prema drugima. Znači, oslobodite se, nemojte nikome ništa zamjerati, pa ni ovoj vašoj osobi. Otvaram oči svoga srca i otkrivam svjetlo i ljepotu u svakom biću. Svjesna sam da patnja može uzrokovati stres i ozlijediti ljude. Znači, svjesna sam da zbog patnje ljudi ozljeđuju druge. Vidim čisto dijete u svakome i jednostavno prakticiram oprost. To ne znači da ćete vi odmah s ovom osobom nastaviti na razinu otvorenosti kakva je bila, ali ćete joj oprostiti. I zaista treba oprostiti radi sebe i nikome ništa ne zamjerati. Svak radi onako kako može, ali i vi radite onako kako vi osjećate da trebate. I eto ga, znači ono što osjećam, ova osoba će eventually, znači u nekom momentu ona će doći k vama, ali do tog momenta će se, znate ko dijete u blatu izblatnjaviti sebe, vi ćete se maknuti, ali ona će izblatnjaviti, ištrcati sebe, ona se neće potopiti u tome blatu, koje nije tako ni duboko. Ali mislit će da je duboko. Mislim, ova osoba je jedan totalni hot mess, totalni nered u glavi, u emocijama, u psihi. Radi totalni nered. I sad naravno ko je blizu te osobe i njega će izblatnjaviti, međutim vi vidite što ova osoba radi, da je to jedno dijete iz vrtića i naravno da se mičete i da se bavite pametnijim poslom. Kad se to dijete dobro izblatnjavi, kad se to dijete dovoljno isprska druge, kad drugi odu ča od njega i kad to dijete shvati da ničemu nema koristi, da se prska i da tu je, da ga niko niti vidi, niti čuje, niti će mu pomoći, jer i da mu hoće pomoći, on neće da izađe. Znači jedno tvrdoglavo dijete, to dijete će se onda u nekom momentu samo dignuti, reći pa Bože što ja to činim, kad to odluči napraviti, samo će se dignuti, otići do tuševa, istuširat će, sve će samo napraviti i doće samo potražit će vas. To vam je tako, točno sam vidjela tu sliku djeteta u jaslicama, u pelenama, ili tako nekih par godinica kako se prska u blatu i eto. Što da vam kažem? Evo, to ću napraviti za ovaj put. Znači, ovo je bilo čitanje za visoke srodne duše. Za blizanačke plamenove ću onda napraviti u narednim danima. Dragi moji, šaljem vam puno pozdrava, hvala vam što ste bili tu, što ste pili kavicu sa mnom. Za sve ostale informacije možete pogledati u opisu ovog videa. I ako vas zanimaju neke od mojih usluga, također pogledajte u opisu ovog videa ili u mom web shopu Sjajno srce PayHip. Puno ljubavi, mira, strpljenja, zdravlja, mudrosti i božanske zaštite vam želim. Pozdrav, Bog!